Evo nas ljudi u trećoj epizodi, drugi dio prazna zemlja. Pred vama je dio prazne zemlje, za većinu ljudi ovdje nema ništa, ali ja ovdje vidim budućnost. Vidim život koji ću stvoriti svojim rukama od nule. Gledajte pažljivo ovu praznu zemlju jer ovakvu sigurno nećete više vidjeti. Sljedeći put kad upalim kameru ovdje će biti slojevi prirode i žuta slama. Na ovu zemlju slagat ću karton, panjeve, lišće, kompost, slamu, sve radim sam svojim rukama i ručnim alatom. I sav ovaj jad i znoj će se, ako Bog da, isplatiti. Pratite moj kanal Eko Bašta, idemo raditi korak po korak. U sklopu sjetve proljetnih kultura ovaj dio obale iskrčio sam od samonikle zove i tu sam posadio tikve, zatim stambulku i lubencu. Inače lubencu sadim prvi put, pa vidjet ćemo kako će sve to ispasti. Dosad sam sadio tikve u bašti, ali pošto one zauzimaju veliki prostor, odlučio sam se u ovoj obali, pa vidjet ćemo kako će, da li će biti roda ove godine. Poštovani pratitelji, slijedi nastavak sređivanja bašte. Došao je red na stari kompost. Rupu starog komposta sam ispraznio. Jedan dio komposta sam prije rasporedio pri sjetvi krompira, luka i graška. Jedan dio je u plasteniku gdje ću saditi paradajz, a ovaj ostatak rasporedit ću pri pravljenju hugel kultur gredice i perma modela. Kod perma modela, znači, slažu se organski slojevi, zemlja se ne kopa, ne štilja, ne ore, nema frezanja, znači zemlja ostaje netaknuta, samo se slažu organski slojevi. Šta ću tu posaditi, koje kombinacije, nisam još siguran, to ću vam pokazati u narednim video zapisima. Materijal koji sam pripremio da zatrpam ovaj stari kompost samo do vrha ovih greda, neću dalje ići i tu ću, znači, od materijala tu je pokošena, osušena trava, ljuska od jajeta, kesice od čaja, talog kafe. On je značajan jer privlači gliste, ljuske od luka, kuhinjski otpad, karton, kore od drveta, malo ću staviti luga, paletirano kokošje đubrivo, kokošje gnojivo, humus, lišće i školjke jaja. Pri slaganju ovog materijala dodat ću na vrhu baštensku zemlju, ali prije toga, znači, koristit ću Bio-Plantella kompost aktivator koji će ubrzati razlaganje ovog materijala. Kako će to izgledati na kraju, slijedi u narednom video zapisu. Pozdrav svima, kliknite na dugme pretplati se i podržite ovaj kanal. Ovdje sam rasadio svoj domaći krastavac, uz njega ide grah niski, kukuruz, suncokret, tu je bosiljak, lavanda. Imam namjeru da postavim mrežu za krastavce, a dodat ću još i kadifice. Također, prvi put sadim domaći rasad dinja. Ne znam ništa o njima, ali nastojim da naučim
da mogu pratiti njihov razvoj. Također, ovdje imao sam želju u stvari da nabavim gaveza, jer je on koristan u vrtu. I kao što vidite, evo primio se. Hvala dragom Bogu. Inače, sve što radim u svojoj bašti, upućujem molitve dragom Bogu. Inače, poželio bi svim ljudima koji se bave povrtlarstvom, da li ručno ili mehanizacijom, da im ova godina bude rodna kao i meni samom. Priprema radova u plasteniku, gdje ću zasaditi paradajz u 2 gredice. Od materijala koristit ću ljusko od jajeta, paletirano kokošiju đubrivo, šumsku zemlju, šumsko lišće, drveni pepeo i domaći kompost. Kako će to izgledati, prikazat ću vam u sljedećem video zapisu. Pri kraju sam vađenja kureva u plasteniku. Paklena je vrućina ovdje. Dosta sam jednu stranu sam očistio. Ja ne znam kako ovaj korov preživi uopšte ovdje. Niti ga zalijevam. Ima dubok korijen. Niti ga možeš izvati do kraja. Ne znam ni kako se zove, ali ga ima. Kad bi biljke koje jedemo kao povrće izdržavale ove temperature, bilo bi to dobro, ali nemoguće, korov je korov. Evo. 12 sati. Zemlja je suha, ali je rahla. On će svakako preživjeti ovaj korov, jer nemoguće ga izvati do kraja, ima dubok korijen. Barem malo da očistim, pa da mogu smjestiti paradajz. Ovaj ti žilica. Iako je ova štilja 30 centi, ne može ga zahvatiti koliko je to duboko, a brzo se širi. Kako to izgleda? Ima ga sigurno još 30 centi u zemlji.
To bi bilo to. Bježe Samire u hlad. Slijedi nastavak videa. Nisam stigao izvršiti sjetvu paradajza u predviđeno vrijeme. Jednostavno ne mogu sve stići, sam sam. Jedno drugo stiže: okopavanje, zalijevanje, zagrtanje, plijevljenje. Ovo je takozvana spora bašta, znači korak po korak, penzionerski, i nadam se da ću završiti sa sjetvom najkasnije od 10. do 15. juna. To je krajnji rok. Pripremio sam paradajz, ove dvije gajbice kojeg ću rasaditi u plastenik u dvije gredice. Paradajz je medeno srce. Rasporedio sam razbacao sam u stvari stari kompost na obe strane plastenika. Zemlja je suha. Sad ću ovo sve dobro zaliti, preštiljati. Paradajz ću saditi u redove ili cik-cak. Inače u ovaj plastenik 5 puta 2, 10 kvadrata, otprilike može stati na obe strane 24 komada, znači 12 jedna gredica, 12 druga. Inače također planiram napraviti otvore bočne na obe strane. Imam samoljepljivu traku, pokušat ću to izvesti, da li ću uspjeti ne znam, ali će to izgledati kao roletna. Jer ovdje su visoke temperature zbog plastenika koji ima samo 10 kvadrata. Sada ću ovo sve dobro zaliti, preštiljati. Kako će to sve izgledati, vidjet ćemo. Zapratite me u novom video zapisu kada sve budem uradio. Lijep pozdrav!